Dakle, stvar je vrlo jasna. Crnogorski narod izabrao je jučer na predsjedničkim izborima gospodina Milatovića. Poznato vam je da je Hrvatska zajednica Hrvata u Crnoj Gori imala favorita gospodina Đukanovića, no očekujemo da će gospodin Milatović u skladu sa svojim najavom i predstavljanjem svoga programa usmjeravati i voditi Crnu Goru prema Europi, odnosno da će poštivati norme koje je zagovarao u kampanji, a to je pristup, odnosno usklađivanje sa standardima Europe i prilagodba i pristup prema Europi. Očekujem da Crna Gora bude stabilna. Kao članica NATO saveza u vremenu u kojemu živimo, u vremenu prepunom izazova, očekujemo da novo izabrani predsjednik realizira i ispoštuje one programe koje je proklamirao u predizbornoj kampanji. Naravno, da mi nije drago bilo vidjeti i čuti one potpore koje su dolazile od strane određenih političkih opcija i lidera oporbe iz Srbije. Vjerujem da će novo izabrani crnogorski predsjednik slijediti smjer Crne Gore u pravcu prilagodbe i pristupanja Europskoj uniji.